sklerozi poslije nečije smrti. Pokazatelj kako je čovjek živio, koliko ga je ljudi voljelo i što je on bio, onda bi Bekim ovim što se dogodilo nakon njegove smrti mogao biti zadovoljan. Međutim, naravno, da on skroman kakav jest, bi o ovome itekako imao svoje mišljenje i pokušao se s time i šegačiti. Uz Bekima me vežu neke slike. Te slike su često i tužne. Budući da je Bek sišao u srednju školu u Bakar i živio u Rijeci, kao i ja u tim godinama, upoznao sam ga doista davno, negdje 88. čini mi se godine ili 87. još slučajno pred kontom, jer to je terasa hotela Continental gdje smo se skupljali u to vrijeme u onako lijepom broju i nekako smo počeli razgovarati malo, nije to bilo ništa specijalno, to je bilo jedno veliko rahlo društvo, ali sam Beksa jako dobro zapamtio.